Hvala Isuse Marija. Ste dobro? Je vam lijepo? Je vam malo tjesno ovdje večeras? Malo tako sam slušao Alan. Dakle, to je bio moj Alan. Alan Hrsto, još jedan aplauz za njega. On vam inače iz moje župe i ovako on često, u zadnje vrijeme malo rijeđe moram priznati, ali nekad jedno vrijeme često je tako znao u nas u skac klubu zapjevati onako do ponoći, bilo divno, krasno. I onda kad smo vidjeli da je to jedno veliko blago, onda smo molili za njega da ga cijela Hrvatska ima i evo sve više ide k tome. I sad kad sam slušao njega, i meni je došlo da zapjevam neku pjesmu. Volio bi biti Alan Hržica. I onako naučio bi te, već bi te neke mote nekako skinuo, ali nemam glasa. Dobro, ali svi bi mi htjeli često biti netko drugi. Netko bi htio biti Alan Hržica, netko bi htio biti Nina Badrić, netko bi htio osobito od večeras htio biti Ksenija Bramović, recimo. Ili možda Nunci, možda bi htjeli biti. Bog zna što bi mi htjeli biti i često bi mi htjeli biti nešto drugo i netko drugi, htjeli biti važan kao netko drugi, velik kao netko drugi. I sve dok bi mi tako htjeli, nešto je krivo, nešto nismo dobro progledali i ugledali, pa će danas malo govoriti o tome zapravo što to mi moramo malo bolje ugledati i kako progledati srcem bolje i više. Dakle, vi ste svi gledatelji, pa vam ja mogu reći, dragi gledatelji, iako još niste uvijek gledatelji Laudato TV, dragi gledatelji, jer zapravo svi kršćani su biti gledatelji. Gledatelji Božje dobrote, gledatelji Božjih otajstava, gledatelji Božjih misterija, gledatelji njegove ljubavi, gledatelji istine o čovjeku, o nebu, o crkvi. I zapravo, ukoliko nismo gledatelji tih tajni, onda nam dođu neke druge televizije, pa gledamo druge programe, pa onda poželimo biti netko treći, a to je krivo. I prvo što moramo progledati jest ovo. Dobro je biti čovjek. I ima jedan koji je htio biti nešto drugo nego što jest i koji bi to uspjelo. A to je Bog. Bog je bio Bog. I kad je vidio kako se često čovjeku ne sviđa biti čovjek, nije Bog mogao podnijeti to da se čovjeku ne sviđa biti ono najljepše, ono najizvrsnije, da mu se ne sviđa biti njegovo remek djelo, da mu se ne sviđa biti kruna svih stvorova, da mu se ne sviđa biti onaj za kojeg je namijenjeno najveće nebo, mjesto na nebu do Boga, biti čovjek. I htio je taj Bog, želi otkriti kako je to ljepota, kakva je to veličina. I kad je vidio kako to čovjek ne zna i kako to često ne želi, želi biti netko drugi, onda je on rekao, ok, sad ću ja biti čovjek. I da ti pokažem što znači biti čovjek. I kako mi se sviđaš, čovječe. I ako bi vam sada pitali, što misliš, Ike, što danas Bog želi reći ovdje mladim u Hipocentru, da bi ja rekao, pozvao sam te večeras ovdje. Možete malo. Dragi čovječe, pozvao sam te večeras ovdje. Ja želim vidjeti te tvoje prekrasne oči, jedinstvene. I svu vječnost čeznem ja za njima, da vidim te tvoje oči. I svu vječnost, sve te milijarde godina, čekao sam i želio sam te vidjeti kako trčiš, kako se smiješ, kako rukama mašeš. Tako te volim. I tako si mi dobro ispao.
baš mi se sviđaš posve. I ne bi ja htio da ikako budeš netko drugi i drugačiji. Želim da budeš ti. I svu vječnost, i sve te zvijezde, i svo to nebo, i sva ta druga stvorenja, stvorio sam kao jednu pozornicu na kojoj te želim susresti. Da ti kažem da za tebe imam još nešto bolje, nešto još veće i ljepše. Progledaj srcem da vidiš kako si dobro ispao i da se pokaješ za svim onim nastojanjima da budeš netko treći. Ni Alan, ni Nina, osim ako si to ti, ni Ksenija, nego da budeš ti. Pozvao sam te večeras ovdje u Hipocentar da ti kažem da mi se sviđaš i da je dobro ispalo sve sa tobom i u tvojoj obitelji, i u tvojoj domovini, i u tvome tijelu, i u tvojoj prošlosti. I želim da budeš ovdje. Progledaj kako te tražim, kako si mi važan i kako želim da budeš ti. I htio sam ti biti blizu toliko da sam htio biti čovjek kako bih ti bio blizu. I čak toliko da sam htio biti u drugome, pa ti sada stojim, evo, s lijeva u čovjeku, s desna u čovjeku. Tako mi se sviđa biti s tobom. Dobro. To je prvo Božje, progledaj srcem koje ti hoće reći večeras. Ima još jedno, ili dva, zapravo dva. Drugo, pitam te, je li ti kada bilo žao čovjeka? Je li ti bilo žao nekih ostavljenih? Je li ti bilo žao nekih koji pate? Je li ti bilo žao nekih koji nisu susreli Boga? Ili ti bilo žao nekih koji se osjećaju ostavljeni i odbačeni, možda čak i od crkve? Je li ti bilo žao onda kad je bio onaj referendum prvi ili drugi, kad su neki mislili da ih mrziš? Jesi li suosjećao s njima? Jesi li suosjećao sa onima bolesnima od side, s prostitutkama, narkomanima? Jesi li suosjećao? I ako me pitaš što Bog o tome želi reći, ja bih rekao ovako. Mislim da Bog želi reći ovo. Ali čovječe, upravo je meni najviše stalo do takvih. I zato sam došao zbog takvih. Vjeruj mi. I progledaj srcem kako je upravo moje srce za sve takve. I smije i tvoje biti. I smije i tvoje biti. I progledaj srcem i vidi kako te upravo ja tome učim. Ja sam došao biti sa svakim onim koji osjeća prazninu i bol i samoću, koji možda osjeća ostavljenost od Boga. Pa sam zato došao upravo proći i tim putem. I progledaj kako sam za njih raskrilio svoje ruke i dao se raspeti. Kako sam došao biti poražen i pobjeđen da bi oni pobjedili, da bi živjeli. Progledaj srcem i ugledaj moju ljubav. I ugledaj kako te ona upravo zove. Da smiješ biti takav i to te ja u srcu potičem da staneš na stranu egzistencije svakog čovjeka i kad je on u krivu, i kad je protiv mene, i kad je protiv neba, i kad je protiv crkve, i kad je protiv istine, da i dalje budeš na strani njegovog života i ako se protiviš neistinama koje govori. Progledaj srcem, gledaj u moje ruke i to sam ja raspet za svakog od njih i smiješ mu to reći.
Ali gospodine, još uvijek to nije dosta. Još uvijek ovaj narod treba nekog. Još uvijek ovaj narod treba i tebe. Ti si otišao i treba i tvojih vijesti. Treba tvojih riječi. Treba tvoju utjehu. Treba tvoju ljubav. Treba tvoj osmijeh. Treba tebe. Ako ga to pitaš i mene pitaš što misliš, što Bog kaže na to, ja bih ti rekao ovo. Ali čovječe, zato tebe imam. I želim da ja kroz tebe to činim. Zato si ti tu. Zato ti ja dajem svoje srce. I ja želim da se dogodi još veće čudo od onog koje sam ja činio. Želim da ga ti ljubiš tako i da mu ti donosiš i nadu i osmijeh. I želim da u tvoje srce siđe moja riječ. Ljubite jedni druge kao što sam ja vas ljubio. Želim da ti jednako kao ja budeš spreman umrijeti za ljubav, za čovjeka. U ovom svijetu treba jedna vojska koja će pobijediti mržnje. Vojska koja će pobijediti beznađa. Vojska koja će pobijediti depresije i bezidejnosti i tuge. Zato sam stvorio novi narod, crkvu svoju. Imam vah posvuda. Posvuda ste. Dragi čovječe, dragi narode, draga crkvo, dragi novi Kristi, nemam zamjene za vas. Djelo koje sam započeo, vaš je zadatak. Progledaj srcem kako u crkvi imamo sve ono što čovjeku danas treba. Dođi, ugradi se u crkvu, živi Krista i dopusti da ih ljubim kroz tebe, dragi čovjek.